U zdravo i dobro došli na još jednu večernju školicu broj 22. Ako Damir zna brojati, došli smo do 22. E, spominjali smo dakle da imamo razne tipove linkova prošli put, ali nismo ulazili u neku dubinu. Sada ćemo to malo produbiti. E, imamo dakle ovdje na spisku e, šest linkova tri linka s domene 1. Čekaj da vidim da li vi ovo dobro vidite. Evo, sad vidite bolje. Dakle, imamo e, tri linka sa domene 1, dva linka s domene 2 i jedan link s domene 3. Svi linkaju na guma glavu čuva homepage, na početnu stranicu. E, sad, nakon gledajući, e, moramo znati znači, šta brojimo. Ako odemo na semraš, vidjet ćemo da ovdje piše 564 backlinkova. To je zapravo ovo. Znači, po ovoj statistici ovdje mi bi imali 6 linkova. Jel' tako? Znači, 6 linkova jer sa rašti su peđeva. To je tačno. Međutim, ako pogledamo sljedeću bitnu stavku, ovo je dakle a, obični backlink upit na a, Semrašu. Evo uzeo sam onu u svoju domenu GeekTik. I ovo su osnovni pokazatelj. Authority score, referring domains, backlinks i tako dalje. Svaki alat, predstavit ću danas nekoliko od njih, samo najbitniji neću, njega ćemo sutra. Dakle, authority score i, i, i trust rank ili kako god on to nazvali, svaki alat ima neki drugi. To je u suštini jačina domene koja se tije i koji, jačinu domena koji su drugi, znači koji imaju rang unutar tog alata, pa možemo sortirati po tome. Uglavnom, kod tih skorova, authority score, trust score, oni to računaju po kvalitetu linkova koje te domene imaju. Idući po onom starom page rank principu, da od s desetke kreće sve, spušta se dole, i ovisno toga kakve imaš linkove, to ti je veći authority score ili trust rank, kako ga ovaj ili onaj tool zove. Ovdje ova domena, nakuo kaže vam i nisam nešto brinuo za nju, ali vidimo ovu bitnu razliku. Znači imao 560 backlinkova, ali samo 187 domena. Šta to znači? To znači sljedeće. Ovo su linkove sa iste domene ova dva također si iste i ova jedan. Znači mi imamo ovdje šest backlinkova, a samo tri domene. To se zove i domain pop. Evo ja ću ovdje tu pisati domain pop. Znači, e, ili domain, ima, dobri, da ne komplikujem, domain pop, uglavnom skraćeno, ali evo i ovdje imamo vi referring domains. Znači, koliko domena? Uvijek ima više linkova nego domena. To je normalno ne može biti više manje linkova nego domena nikako. I mi imamo dakle ovdje šest linkova s tri domene. Znamo sad šta je domain pop ili šta ovdje smisli pod referring domains. Authority score kaže vam je nestandardan, ne, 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 ne možete porediti authority score unutar geek, unutar semraša i unutar moza i unutar hrefsa i unutar ostalih alata. Ne možete, on svak ima neku svoju mjeru, tako da u suštini možete zaboraviti taj broj koliko je bitan. E, Neki to zovu domain authority, zato što prodaju često ljudi linkove pa gledaju na domain authority. Ja vas sad učim na što trebate gledati. Znači, puno je bolje gledati domain pop nego domain authority ali ako znaš šta gledaš, domain authority računa i koliko tih domena, linkova s domena, koliko su oni jaki i na osnovu toga ti diže ili spušta domain authority. Tako da domain authority unutar zatvorenog sistema ima smisla, dakle ima smisla u Ahrefsu odraditi upit, pa back linkove sortirati po domain authority pa one najgore pregledati da nisu loši. O toksičnim linkovima, negativnim linkovima ćemo pričati sutra vrlo vjerojatno, a danas samo da razjasnimo te pojmove. Dakle, te interne oznake su interne oznake, ovo što vam ja pokazujem su međunarodne oznake, tako i nazovimo. Te interne oznake nisu za bacit unutar tog sistema, ali ne možete porediti recimo autority score i semraša i domena Authority iz hrefsa. Ne ide to, znači to se ne poredi. To su dvije potpuno različite metrike i nemojte s tim zamarati, ali unutar alata ih koristite. Dakle, ovaj ovdje sajt na osnovu ove analize ima šest backlinkova, i tri uh, referral domains. Znači ovdje, znači po ovom je kad bi ovako bio svijet, ja sam ga maksimalno pojednostavio da bi imali pregled. vidjeti svi domena 1, 2, 3 i da ne moramo pametovati. E, sljedeća stvar koja nije često zabilježena jeste da ove domene imaju također šta? I za svake domene se nalazi IP adresa. Svaka domena ima svoju IP adresu, inače ne može da postoji. Kada pogledamo ove IP adrese, vidimo naravno da domena 1 ima za svaki link isti IP, da domena 2 ima skoro isti IP kao ova gore domena, znači kao domena 1, a domena 3 je potpuno drugačija. Ovo može biti nešto bez veze ovako, da baš bude različito, znači IP različit. Kad pogledamo ovako, vidjet ćemo da je i takozvani IP pop, IP pop također ovdje 3. Jel? A kada bi bilo ovako, onda, evo ga vidi sad, a kada bi bilo ovako, onda e, bi bio domain pop 2, što se može vrlo često desiti. Zašto se to dešava? Pa vi dođete na ideju, kao što je neko već pitao, da kupite isteknute domene, takozvani expired domains, ni stavite na vaš server, imitirate neke firme i linkate na sami sebe. Međutim, vi zaboravljate da ta domena koju ste stavili i ona domena na koju linkate se nalaze na istom hostingu. Ako vam se domene nalaze na istom hostingu, vrlo velika je vjerojatnoća, da ćete biti, imati ublizu isti IP, ako ne i čak isti IP. Šta to znači? Ako imate dvije domene koje <klično> imaju... Mm, isti IP, to Google broji kao jednu. Znači, nećete dobiti veći trust i zbog toga kod expired domena je bio uvijek fazon da imaš što rašti hostinga i svaku domenu staviš na neki drugi hosting. I onda kao imitiraš to bolje. Jel? To je bila ideja, to je black hat, nema potrebe da radite to, učićemo ćemo sutra kako bi to ispravno trebalo raditi. Ali za neke niše smo rekli, to se mora raditi, pa da znate, pripazite, znači na IP adresu domene, imate nešto što se zove rev domain, domain IP lookup. Evo, who is domain tools je najpoznatiji, stavit ću u chat, evo ga, i tu možemo vidjeti, recimo stavimo uh, geek da vidimo koji nam je ip, a dok on nađe nama ip imamo reverse ip lookup gdje možemo vidjeti uh, koje domene se nalaze na istoj toj ip adresi. Evo ovdje sam našao, dakle ip adresa je ova i kao, vidite, kao što vidite ip lokacija je od avalona. Jeli? Ja tačno znam gdje stoji ovaj server u kojoj dvorani. I uh, vidimo da i ovdje nam kaže 263 other sites hosted on this server. I možemo raditi ovdje reverse IP. Gdje će ovo nama sada izlistati sve domene koje imaju istu IP adresu. I meni nema neke velike koristi kad bi Geek tik imao link s ti domena. Ja. Dakle, Uh, jel odradio to? Aha, evo izbacio je tri, za više se moraš registrovati. Ja mislim da ova MX Toolbox izbaci sve. Samo da vidimo. Ne, izbaci. Nebitno. Ima, znači zapamtite ovo, reverse IP lookup i onda možete uh, pogledati. A evo na Domain Toolsu koji sam već postao link imate to, pa imate i naziv, pa googlajte, ima ti alata koliko hoćeš. Tako da, bitna je taj IP, da li je IP različit ili ne, potom gledamo. Sljedeće jeste ono u čemu se mora razlikovati da bi se brojalo pod navodnicima. Dakle, mora tako C klasa biti rašta. To mi SEO zovemo C klasa, naime ovo zovemo A klasom, ovo zovemo B klasom, ovo zovemo C klasom, a ovo zovemo D klasom. To je tehnički neispravna oznaka. Dakle, ako administratoru kažeš C klasa, on pod tim podrazumijeva subnet i podrazumijeva da IP adresa upravo izgleda ovako. 3.2.3.2, tako rečeno. Znači ima koliko brojeva smije biti za prve tačke, za druge, i za treće i tako dalje. To nas ne interesuje jer se u seo svijetu koristi taj izraz C klasa, pa te ja pitan za C klas pop. Znači C klas pop. I tu onda vidimo da od, od ove domena jedan i domena 2 spadaju u isti C klas. Znači prva tri ova su im ista i zbog toga ovo smatramo jednim linkom, a ovo smatramo drugim linkom jer je skroz drugačiji C klas i gledajući kao tehnički ispravan naziv i kao SEO naziv, e, tačno je. Dakle, e, tu se e, gleda. E sad, kad budete radili, dakle, kad budemo pronalazili toksične i negativne linkove, pa i budemo trpali u takozvani disavov file, da u, u Google kažemo ne želimo da nam brojiš te linkove, u tom slučaju, Će, nećemo samo brisati, e, prijavljivati domene e, koje su nama nako šejdi, sivkaste, čudne, nek ćemo prijavljivati sve domene koje se nana, nalaze u toj C klasi. Jer komplet to dvorište je zaraženo s tom domenom i bolje se ugraditi. To je recimo jedno, širi jedan spektar kada treba stvarno nekoga ili neki sajt izvući iz govana. E, možemo pokušati prvo sa URL-ovima, pa onda s domenama, pa onda IP pop provjerimo i onda ako nedostaje onda C klas. To je zadnja mjera da banujemo sve domene koje su u C klasu isti. I dakle, ono što bi trebalo da piše u toolovima jeste C klas popularity, to bi bila bitnija oznaka od domain popularity-a. Ali kao što vidite, većina tulova to ne nudi. Ima još njih par, strašno su skupi, koji to rade, pokazat ću vam kasnije kako se zovu i sve, ali da znate, čitate. Znači, od ovih podataka koji dobijemo u semrašu najbitnije je ovo. E sad, ako spustimo malo dole, vidimo da on nama kaže, dakle, do me, po authority score većina tvojih linkova je vrlo slabi, jer imaju i slab authority. U prevodu, Nedime, provjeri ove linkove, da li su nevaljasti, i prijavi ih ako ne valjaju to raditi sutra. Dalje, vidimo da je većina linkova tekst, puno imamo slike, imamo čak jedan iframe. Taj iframe bi nas trebao brinuti, trebalo bi provjeriti šta je on. Ja to sad neću raditi. Sve smo to radili, samo vam sad govorimo o kvalitetu linka. Imamo follow i no, no follow, to smo rekli da ne igra neku ulogu ako je klikano. Evo ga imaju ovdje i UGC. Vidite kako sad razumijete ove oznake, a do neki dan kad nismo razli back linkove, ovo vas vjerojatno čudilo. Ili ste spod sponsored mislili da to linkovi koji su plaćeni pa je tu prepozno ili tako dalje. Sad znate o čemu se radi. Onda ovdje vidimo nešto što se zove jako izuzetno bitno. Krajnje, beskrajno bitno, je takozvani backlink velocity ili ti ga backlink ubrzanje. Ja bi to nanaški preveo kao tempo. Koji tempo ti držiš pri dobijanju linkova? Dakle, kako će Google razpoznati da su neki linkovi neprirodni? Ne Naravno, neće gledat vamo backlinkove, gledat će, dakle, domene. I kad pogledam domene, vidimo da odjednom ovdje ima nagli rast tih domena. Dakle, nagli rast e, dobijeni novih linkova, a dole imamo graf koji nam pokazuje nove i izgubljene. I vidimo da u normalu prije ovoga pika, prije ovog vrha, sve je to nekako ono, ma evo koliko sam dobio linkova, 7, 8 linkova mjesečno i nisam gubio ni po jedan. Ja. Odjednom se pojavili nekakvi novi linkovi. To je jako, dakle, jak signal google da nešto neštima. Šta se ovdje desilo? Ja još nisam počistio te linkove. Neko je meni izgradio spam linkove. Jel? I ja bi trebao njih ukloniti. Dakle, pokušao me neko oblatiti. To vidim po ovome i kad uđem da vidim koji su tih novih 79 linkova koji sam dobio, vidjet ću da to linkovi katastrofa oblika i da moram pokušati ili da ih sklonim ili da uradim tako zvanje obezvređivanje na engleskom disavov. Znači moram obezvrijediti te linkove kroz search konzolu i Google reći ne mogu mi ovo brojati, ovo neko se zafrkava sa mnom e, i onda će on tebe i poslušati. Ali ako ne pratiš to, na taj način je vrlo lagano da te neko makne kao konkurenciju. Gradi tipa svaki mjesec jedno 100, 200, 1000, 10.000 backlinkova s nekih čudnih stranica i onda ćemo dobiti problem. S druge strane, Google isto radi. Dakle, gleda taj tempo i kad dođe ovo naglo nešto, on provjeri šta se naglo desilo. E sad, vidite, naglo se desilo može biti pozitivno i negativno. Google to zna razgovat. Ako ste tipa, napravili senzaciju, dobili Nobelovu nagru, malo pretjerujem, izašli u svim novinama svijeta i dobili 10 miliona backlinkova za jedan dan, to nije nikakav problem. Google će prepoznati ok, mediji obavještavaju o tome i tako dalje i onda će to biti Google sasvim jasno. Šta se tu desilo? Oni znači mogu da ocijene šta se dešava, mogu prepoznavati takve trendove. To je ono što oni vama govore da je tako. Istina je potpuno drugačija. Oni nemaju mogućnost da prepoznaju te stvari, nemaju. I zavisno toga koliko je dobio linkova, oni to gledaju kritično ili manje kritično. Zašto? Lako je napraviti 100-200 linkova u jednom danu ako imaš adekvatan software koji može napraviti takva sranja. Znači čisti black hat nije nikakav problem napraviti nekoliko stotina hiljada linkova dnevno. Međutim, to su tako nekvalitetni i loši linkovi i samo ih je 1000, dvije ili 100. To Google jako brzo uzmeti i 2000 vidi da je 90% iz nekakvih komentara i gluposti i onaj to ili obezvrijedi ili tebe kazni, zavisi kako nalete. Međutim, ako znate napraviti more linkova u jednom danu, onda stvari se mijenjaju. Primjer, Znači, od, mi smo pričali o onim updateima i svemu tome i nisam spominjao, samo smo ga pročitali na listi, tako zvani Payday Loans Update. E, taj Payday Loans Update je napravljen, to je prva ručna intervencija google Šta se desilo? Payday Loan znači na engleskom kratkoročni kredit. Znači, do 5000 funti možeš dobiti odma sada i ima ono blitz, uplatnicu, u odmah ti legnu pare na račun. Ljudi v afilijet se time bave jer mnoštvo ljudi upada u probleme, dižete mikrokredite kratkoročne, u mikrokredit na Balkanu zna biti preko godinu dana, u Engleskoj nije mikrokredit 5000 funti je do mjesec, dva, tri, pola godine, maksimalno godinu, to je i po ekonomskoj definiciji kratkoročni kredit, ali o tom potom, znači, Payday loan je kredit tog oblika za afrikane strance. Jedan prijatelj moj, e, koji, s kojim danas imam sedam godina e, Facebook prijateljstva, pa ako mi je prijatelj na Facebook, može vidjeti o kome se radi. On je, dakle, e, imao top 10 u UK, u Engleskoj, za riječ payday loan. Znači, za kratkoročni kredit je čovjek imao, držao svih 10 pozicija. Kako? On je znao, imao mašineriju da napravi 12 miliona backlinkova za jedan dan, za 24 sata. I šta se desi? Njemu Google banuje jednu domenu, je prepoznala da je sranje, on pukne opet 12 miliona backlinkova ili više, nekad je znao i 18, 24, 28 miliona backlinkova za 24 sata. Google kaže, dakle, e, e, Google kaže, nešto čitam vam na čet, Google kaže, ovo je neki trend, ovo se nešto ogromno dešava, njega moramo staviti u top 10 za ono što on tvrdi da je top 10. I on je tako radio non stop. Par sedmica mu, znači drži svi 10 pozicija, ispanemo u jednu domena, on drugu ubaci. I non stop tako radio. I Google je pokušao algoritamski da to detektuje takve stvari. Ljudi su mu ukazali na to, vidi vlasnike, svi 10 stranica. Nema ni jedna banka, nikakva institucija, samo njegovi affiliate sajtovi. I onda je Google to pokušao algoritamski riješiti, međutim nisu mogli i ručno su napravili takozvani whitelist. Napravili su spisak banaka iz e, Engleske koje smiju biti e, na Google pozicijama unutar top 100 i algoritam onda unutar njih odluči ko će biti pobjednik. Niko drugi nema mogućnost da tu uđe. Dakle, ukoliko ste hipermanijak iz Black Heta, Moguće je da to prevarite, svi ostali to nisu, znači 99,9% ljudi to nije. Znači treba paziti na te pikove i jako je bitno ove vrhove detektovati, vidjeti šta se dešava i ne prouzrokovati ih ako nisu prirodni. Sutra ćemo pričati o prirodnom backlinkingu, danas smo na temi. E, vidimo dakle da je naglo raslo pa palo i da tu treba nešto početiti. Dobro vidimo s kojih domena dolazi, o, iz kojih zemalja dolazi, za mene je recimo veoma dobro što iz Amerike je za Ameriku, i onda dolazimo do ove lijepe ovdje grafikice koja je jako često potoni. A to je upravo, znači ovo je domain pop, ovo je IP pop, a ovo je C class pop. Samo ga drugačije zovu referring domains, referring domains, referring IPs i referring subnets. Znači, subnet, kao što sam vam ovdje napisao, ti si, klas, pop, je upravo to. I imate taj, da vidim što bude kad klikneš na view full report, nisam odavno ulazio kod njih. A, e, divno, evo imate izlistano pod IP-ovima i vidite sad ovo. IP ovaj, iz Njemačke, znači vrlo vjerojatno bez da uopšte otvorim čemu se radi, neki moj zavidnik, koji ima 23 domene na istoj IP adresi. To su neke, neke sranje domene i on mene pokušava s tim oblatiti. Vrlo jednostavno, ne moram ni ulaz da vidim, uču kasnije kad završi čas da vidim čemu se tačno radi, ali vrlo vjerovatno je neko tu zavidan, ispucao mi, ali vidite, po tome je da je tako to loše u radiju, vjerojatno vjerovatno 23 neke tamo domene lijeve i mene pokušao oblatiti. Međutim, imate oružje da se branite protiv toga, a ovdje imate taj izvještaj. I onda vidim i koje, koje strance su, um, imaju najviše domena. To ne znači da ova stranca Printer with cheapest inks ima najbolji članak, nego može biti upravo to da se najviše konkurencije naklatilo na taj članak da ga skine. Jer je dugo bio prvi i odjednom je nestao. Vrlo vjerojatno je tu neko odradio nešto prljavo. Vidite da backlinking sam po sebi uh, je jako, jako prljav, Puno svega i ovdje vidimo ankor tekst koji imamo. E, tu i evo, seret, seret mi neko linka na mene. To nema nekog smisla. Znači mogu i po ankor tekstu izlistati te linkove, vidjeti šta je i ukloniti ih. To je neki početak. 18 i 53. Dobro. Ajde kad začas, dakle, nemojte, jednu stvar ću ponovo ponoviti, jednu stvar, jako bitnu stvar, a to je e, relevantnost. Znači, kad se pitamo šta bi bio najbolji link, kasnije ću u to još kakve imaju vrste linkova gdje se mogu oni nalaziti poslje pauze, ali moramo, znači, razgovor šta je dobar link. Znači, je li dobar link sa velikim authority scoreom ili domain trustom ili domain authorityom i tako dalje? Jeste. Jeste. Dobar je link. Ali, ako biramo između, evo u ovom mjerilu, znači sada da ja imam prijuka da dobijem link e, za one moje monitore sa web kamerom, e, sa nekog portala koji radi review se monitora i ima authority score 25. Znači, malo veći od mog. Ili link sa New York Timesa koji ima 80, ali samo u nekom članku kao uh, piše on o svom, uh, svo, za, svojoj zatočesnosti u koroni i kako mu je moj članak pomogao da pronađe najbolji montor. A Domain Trust 75. Koji link u suštini više vrijedi? Od su jednako vrijedni, jer je ovo 75 ipak linkčina, jel, po autortiju, ali nije neko okruženje, nije neka relevantnost, ali nije ni totalno i relevantno, vamo imamo relevantnost do, do, do vrha, ali nemamo neki authority score. Ako moramo birati, bolje je uzeti uh, ono što je relevantnije. Znači, kad bi imao tipa authority score 50, ali relevantno, a je authority score 60 i nako relevantno, bolje je uzeti onaj 50. Ako je 50 relevantno, a 70 autoriti score, ali irelevantan link, bolje je opet onaj 50. Samo ako e, autoriti score je veliki i postoje neka relevantnost, bolja je od relevantnog linka koji ima manji domen autoriti. Naučili smo, dakle, e, ta, mi smo to zvali podindustrija. Podindustrija ili ti ganiša. Jedna, jedna branša. I ta jedna branša u čemu, u čemu se nalazi, to je jedan, jedan klaster, jedan tematski klaster. I ti tematski klasteri kao recimo šminkanje, nokti, naočale, zubi, ovo ono, svi oni spadaju pod entitet, znači ljepota. I imamo znači entitet koji je pun klastera, klastere su podijeljene na neke niše i niše pun pod niše, jesto pod industrije. I moramo znati dakle da što se više udaljavamo od svoje niše, e, to postaje irrelevantni link i što manje je bitan domain authority, authority score ili domain trust, kako ga god zvali, a sve što smo bliže, e, bitno je. Znači, ako imamo sad birati između dva relevantna izvora, da jedan ima veći domena u torti, uzet ćemo onaj s većim domena Ali jako je bitno da znamo da li spada u našu podnišu, nišu, ili pak u klaster, ili samo u entitet. Nije loše ni da je u entitetu. Lijepo je imati, ako imaš tipa sajt o noktima, lijepo je imati linki sa nekog sajta koji nije u tvom klasteru, nego u klasteru, recimo, šminka. To je sasvim ok. Ali sa sajta u autogumama, pa i makar imao veliki domena u torti, nema neke velike... Koristi. E, tako da, nadam se da smo taj dio objasnili. Sad ono što nas čeka je jedan komad sam za sebe, e, pošto ostalo još samo tri minute. Ja ću samo vam pokazati grupicu e, u koju možete uletiti, koji je to link. I e, vi pošaljite zahtjeve na pauzi, a ja ću nekako kad završi večeras, kad bude miran, to odobravat. Nemojte mi pisati, ove mene još nisu odobrio, polako, sve će biti samo vi odradite što je do vas. Dakle, Facebook grupa za sve oni koji live prate i vi na YouTube ga budete gledali, iskoristite ovaj URL i prijavite se u grupu i ja ću to odobriti. Ko nije od tih, ko bude, ne bude istog znači, spektra ljudi što se provjerava kroz pitanja koje odgovarate, E, neće moći ući. Znači, neće to biti okupljalište svih simpatizera SEO-a. Baš zaista ovo vezano za večernju školu, da se vi družite, razmjenjujete, poma, pomažete i ja ću tu samo biti ono da gledam i ako mogu džep pripomoći, ako mi vrijeme dozvoli da pripomognem. E, link je sljedeći. E, stavit ću ga evo sad i u neki doks da vidi se URL kako treba. Evo ga, dakle, ovo je URL, sad je malo prevelik. Dakle, bit.li, bit .li, je jeli, vecernja FB grupa. Eto, i ostavit ću ovo otvoreno, pustit ću muzikicu, idemo na pauzicu i u 19.05. nastavljamo, ajde, vozdra više. Dobro, pitanje za dalje jeste... E, Šta sam ja ovo uradio? Ja bu da Samo malo moment. E, e, dakle, koji još tu alati imaju? Ok, stalno ne priča o sem Evo još jednom za one koji nisu znali za Sam raš Ima dakle 14 dana besplatno, full verzija 14 dana besplatno. I nakon 14 dana se plaća. Odjavite na vrijeme i ne morate plaćati. Ili platite i uživate. Što bih ja preporučio od svih alata koje smo radili, ako možete išta kupite SEM raš, a SEO Life će vam trebati, pogotovo ako pišete tekstove. E, zato još jednom link za SEM Rush, tu ponudu ne možete normalnim putem dobiti. Dobijete inače 7 dana demo verziju, a ne 7 dana full verziju, a ovo je 14 dana full verzija. Samo preko tog linka moguće, nikako drugačije morate imati kreditnu kartu na kojoj ima najmanje 100 dolara da bi to uspjelo. Zato se registrujte i e, iskoristite to. Dakle, šta imamo još i zašto ne nešto drugo? Dakle, kažem vam, glavni alat koji vam je potreban ću pokazati sutra, vezano za backlinkove, a danas ću pokazati opće poznate alate e, za to. E, jedan od njih je Ahrefs koji ima jedan odličan članak pa da ga odmah predstavim. Znači, Ahrefs ili Ahrefs, kako naši kažu, Ahrefs, kasnije ću se vratiti na ovaj blog i o čemu piše, je, e, kako bih rekao, je naj, je, je najbolji, je tool sa najvećom bazom backlinkova. Šta to znači? E, nema svaki od ovih alata e, isti broj backlinkova u bazi. E, Evo da vam pokažem na primjeru. Geek tik ovdje kaže 187, jel? Ako odem u moz, evo našao sam, uh, malo prije sam, ovo sam neku drugi upitu radio da vam pokažem, u mozu ovdje piše 207. 207. U Majestiku koji ću kasnije pokazati, u Majestiku piše, ne znam ovako, 240. U Ahrefsu u, Ahrefs, u Ahrefsu piše 280, a ovaj alat koji namjerno ne spominjem, kasnije ću vam spomenuti, ima isto kao Majestic, reći vam i zašto. A najskuplji od njih. Dakle, u ovom slučaju najskuplji nije najbolji. Ahrefs ima najveću bazu podataka. Meni je on užasno ružan iznutra. Evo ovdje se vidi kako izgleda, jel? toliko je to rudimentarno i jednostavno prijam ni oku ni duši, ali ne može se reći ništa protiv njega ima najveću bazu linkova, backlinkova i ako bavite se tim, to vam je posao off page, znači link building i to ne možete zaobići Hrefs nikako, znači ni pod razlom e, dakle svima mogu preporučiti Hrefs. da li ću nabaviti neki link ili to, ne znam nisam sa njima, ne znam nikoga tamo, to su Amerikanci. E, Nemam neki kontakt sa njima. Mogu vidjeti da li će pustiti da dobijemo neku specijalnu ponudu. Ali vrlo je se neću tim baviti. Jer kažem za vas, junior seo -e, nema potrebe za ovim alatom. Osim ako ste se odlučili za, e, jeli, e, da radite link building. I kao što vidite i ovdje je 100 dolara. E sad... Ako pogledamo šta Ahrefs još može, može on svašta nešto, jel? I vidite ovdje i keyword research, i content research, i rank tracking, i sve to. Opet, u cijelom paketu, kad se sve sagleda, uzeo bi radije SEMrush. E, za naš, pogotovo ako ste na našim područjima, SEMrush, znači naši projekti, naše zemlje, naše sve, vraćamo se na SEMrush. Tako da, pošto većina nas ima i tamo i vamo projekata, bolje imat sem ako moraš se ona onaj uzmeš. Ali Ahrefs je vrh što se tiče kvaliteta podataka, odličan je vrhunski i vidimo ovdje isto na ovim pregledima imate referring IP tako da ja neću ulaziti u svaki tool, rekao sam vam zašto, zato što određeni klijenti koriste određene toolove ja nemam privatno taj tool, ne koristim ga i neću da ulazim u njega sa klijentovim podacima i da se ja ovdje nešto valim njihovim akauntima i tako dalje. Znači to ne dolazi u obzir e, i ne želim naravno da koristim to javno jer nije resurs te firme stavljen na javno raspolaganje. Ali koristio sam sve to i koristim na svakodnevnoj bazi i kaže vam ako vam treba post, recimo dobili ste neki, sigurni ste da ste dobili pingvin penal i odradili ste sve ostale alate koje imaju i niste i dalje pronašli. Vrlo vjerojatno ćete te opasne linkove pronaći ovdje u Ahrefsu. Jako, jako, najveća baza podataka. Zašto je ona velika? Sad ću vam objasniti. Znači ima nekoliko izvora. Odmah da vam predstavim Majestic. Majestic SEO. Evo ga da ih ne kliknemo. Nemoj mi, daj mi engleski. Može li engleski? On opet na njemački. da engleski. Majestic je u suštini, ako gledamo pojedinačno, najveća baza backlinkova. E sad, hrefs se kači na ovaj Majestic i kači se na neku koji još dodatni izvora. Da sad ne trubim koji su, to je vama totalno nebitno. Uglavnom, hrefs se kači provjereno na sedam izvora različitih. Naravno da izvori imaju i poklapanja, da, ne, da nisu onaj e, totalno različite baze podataka. Dakle, oni imaju to poklapanje i zato HF sve odradi, izbriše duplikate i dadne vam do znanja koji su. Od onih koji pojedinačne baze imaju, najveća baza trenutno koja postoji je Majestic. A Majestic je jeftin. 4,6 dolara, 4,7 dolara. Odličan. I on ima nešto što je jako interesantno, a to je trust flow i citation flow. Šta je citation flow? To morate čuti, zato vam spominjem to. To je kad vas neko citira, a ne linkuje. Dakle, imate negdje na nekom blogu citat vaše strance s vaše strance ili e, imenovanu vašu strancu, ali nije u linku, nije pretvorena u link. Piše vaš brand, ali nema link. I tako dalje. I možete pomoću Majestika i pomoću ovih drugih toolova, ali Majestik je to izmislio, citation flow proveriti koliko, dakle, šta mi ovo izbacuje, neki hype ste napravili, šta se ovo dešava. Trebam ovo podijeliti, evo podijelio sam. Super soldier support. Nemam pojma šta sam klikuo, nekom sam nešto dao. <laughs> Aha, dobivate nove emođije. Ej, sad vidite šta dobijete novi emođija. Dakle, možete više budalesat na čatu, to je odlično za naše druženje, uh, koje je nekad mrtvo ozbiljno, nekad totalno neozbiljno, što je divno da imamo te fluktuacije. Fluktuacije nas vraćaju na citation flow. Citation flow, dakle, možemo vidjeti kako nam raste i broj citata. Ukcajte nekad u taj citation flow neki startup koji je poznao poznat. I vidjet ćete kako mu citation flow s vremenom raste. Znači sve više medija prenosi vijest o njemu, znači prirodno je rasto, nije gradio backlinkove, nek startup dobiva vijest i raste mu citation flow i backlink, znači e, flow, kako bi ga rekao, trust flow ga on zovu, i on raste. I e, možete vidjeti da uvijek ima više citata nego backlinkova. Što za vas znači javi se tim koji vas nisu linkali i zamoliš da te linkaju. U backlinkingu jako puno dešavanja je na e-mailu. Iznađeš gdje želiš imati link ili pretvoriti u link, javiš se ljudima, dogovoriš sa njima, besplatno je plaćeno, i šta, hoćeš ti napisat, će on napisat članak i tako dalje. Puno, znači, kad radite kao backlinker, 90% vremena provodite na e-mailu, ne uopšte u rešerši za backlinkovima, nego e-mailu, e, e možeš mi ti dat koliko je to para i tako dalje. Mislim, sad sam ja ovo ulično uh, formulirao. naravno, dobar dan, otkrio sam vaš sajt i tako dalje, i ne pisat neke nebuloze, tražite od svakog link, nek stvarno je relevantno, onda ga možete ili dobiti ili kupiti. Dakle, jako puno e-mailova piše jedan backlinker dnevno, puno odgovora i tako. Ima stvari koje se mogu automatizovati, sve što ide bliže automatizovanju, što je što dalje od onako kako treba da se radi. Jer bolje je naći čovjeka nekog lupa koji znaš da pije kafu u toj kafani, povuć ga za ruku i reći, e, ja ti držiš onaj portal? Da, mogu te zamol da staviš jedan backlink, nego da 3 sata pošelješ hiljadu e-mailova na nekakve mikrosajtove i tako dalje. samo onako razmišljam naglas. Znači vrijeme uloženo u dobar backlink vrijedi mnogo više nego sve te spam metode, a sutra ćete saznati zašto. Znači Majestic je e, najveća baza koja postoji. Ako vam treba nešto ko backlinkova, niste spremni platiti one iznose, uzmite Majestic i on je sasvim dovoljan. On pokriva većinu. E, sada ima, e, imate dakle ovo, ovaj MOZOV e, link research. Ja sam otvorio malo prije test account nakon 11 godina da vidim i dalje je sranje. <laughs> Tako da, mislim ovo što sam ja probao, ne bih se usudio čitav tool nazvat sranjem, nego ovo compare link profiles i ovo što sam ja ti ja pokazat kasnije, to je katastrofa. E, napravljeno i najpoznatiji, među najpoznatijim od najpoznatijih je... Link Research Tools, sad ću ga tvrt. da vam pokažem. On je najpoznatiji i tvrdi da ima, ako ne bih, e, ako ne slažem, on tvrdi da ima 23 izvora baza podataka. Ja vam to na našem iskreno kažem, to nije istina, to je čista laž. On nema 23 izvora, znam njega lično i on zna da ja znam taj podatak i on tvrdi na stranci da ima 23 izvora, to nije tačno. On ima 5, 6 ili 7, upoređeno sa Ahrefsom, što se tiče baze podataka, Hrefs jede Link Research Tools za dorčak. Znači, a pazite sad ovo. Dakle, Link Research Tools, ne znam šta su ovo napravili, nekakve, Ja, evo vam godišnje cijene dole. Znači, najjeftinije sa jako malo alata je 2000 eura. Godišnje. Mjesečno, evo da vratim na mjesečno. Evo. E, to je samo za ove toksične linkove. Plaćate 230 eura. Ovaj Super Small paket možete zaboraviti. Ne možeš ništa sa njim napraviti. Tek ovaj standard Super od 700 eura mjesečno je dobar tool ali što se tiče baze podataka je lošiji od hrefsa i lošiji od, neću dalje, od hrefsa uglavnom lošiji. hrefs ima najbolju bazu, a kad poredite, uradite sebi taj zadatak, uzmite uh, link research tools i uzmite Majestic SEO i poredite koje backlinkove su našli. I naćite jedno veliko iznenađenje, neću vam reći koje je, i vidjet ćete da ova na početku izjava koju sam rekao je tačna, da nema 23 izvore baze podataka, nego mnogo manje. Ali, Link Research Tools ima odličan usability kada je u pitanju kako raditi disavow i disawow. <laughs> I isto, e, odličan je e, za traženje toksičnih linkova. Međutim, ne bih mu ja vjerovao na prvu, znači to ću vam sutra objasniti, ali da znate koji su upućeni, e, određene stvari su dobro urađene, između ostalog kako u njih uraditi Dizavov. Sutra ćemo Dizavovu i sutra ću vam pokazati najbolji tool za ono što vama treba u životu, a oni koji će se back backlinkovanjem, on će imati hrefs i to je to. Ali za vas e, koji ćete to raditi samo za SEO audite i tako dalje, ima jedan potpuno puno bolji tool, čekam nam se jave da li će nam dati neke posebne uslove ta žena koja je zadužena nešto mi je spora e, lično ne poznajem vlasnika tako da mu se ne mogu javiti, ali pokušat ću iskopati do sutra ako ikako mognem taj neki link da dobijemo popust a ako ne, ne bude to onda ću vam pokazati kakav je dakle e, to su ti tulovi koji postoje i sad idemo jednu bitnu stvar pa makal prekrdašili pola sata Bitno je da znamo koje imamo sve vrste linkova. Ja šta sam htio pokazati. Kako naći neki dobar backlink? Možete ukcati dva konkurenta ili ukcat sebe i konkurenta i vidjeti koje linkove on ima, a vi nemate. Ili koje linkove dva konkurenta imaju zajedničko. To je puno bolje. Jer ako oni imaju ta, te linkove mogu biti, ako oba dva tvoja konkurenta imaju link, mogu biti. Ali ako samo jedan tvoj konkurent ima, a ti nemaš, ne znači još za dugo da ćeš ti taj link moći dobiti. Dakle, možete porediti dvije konkurentske domene da bi dobili rezultat. Evo članak na Ahrefsu, kako to rad kod njih, paste tam na chat. E, a YouTube ću staviti naravno, Uh, ispod videa. Jedan uh, odličan uh, uh, članak o tome, ne vrhunski, ali odličan, koji pokazuje kako ćete iznaći uh, zajedničke linkove ko uh, konkurencije i kako vi možete doći do njih. Odlično napravljeno. To isto evo pokušao Moz sa ovim Compare Link Profiles. Ja sam u našem primjeru stavio internet prodaja Guma i Kemo Impex. I dobio sam nešto što nikako ne koristi u životu. Ono što meni sad interesuje ovdje, kad kažem compare link profiles, je da ti meni kažeš koje imamo zajedničke linkove, a koje kemo ima, a internet gume prodaja nema. To moz ne radi i zbog toga to nije toliko dobro. To radi link research tools najbolji, o što sam ja vidio svojim očima. Oni imaju preko, ne znam, nija, 70 i nešto mini alata unutar tog alata. Možete otvoriti pa čitati ovdje o tome. O, taj koji to radi odlično se zove CLA, Competitive Landscape Analyzer. I ovaj e, Link Detox im je dobar, ali ne odličan. Ali ovaj CLA još nisam nigdje sreo. Ako znate vi neki koji radi to bolje od CLA, javite mi. E, a vi koji to znate, znate i kako ćete me naći. Znači, pišite mi na Facebooku da vidim da li nemate višta bolje. Ali CLA pronađe bukvalno sve što se može pronaći vezano za zajedničke linkove. Znači dva konkurenta imaju zajednički link koji ja želim da imam. Odlična stvar, nažalost, kao što vidite, to je preskupo. To je preskupo. Stvarno je preskupo i ne vidim koristi od toga. Ja sam to otkazao nakon što sam saznao i uvjerio se da nisu tolike broje baze podata kao što tvrdi, a ovu analizu uh, konkurencije mogu raditi tako što kažem u Hrefsu daj, daj mi spisak svih linkova konkurenta 1, daj mi spisak svih uh, konkurenta broj 2 i stavim to u tabelicu jednu i uradim poređenje izbrisujem onaj duplikate listu E, ne, ne izbrišem duplikatnih ostavim, a ovo ostalo izbrišem i onda nađem. E, vrlo jednostavno, malo samo treba znati Excela ili ovo Google Sheetsa i to se riješi. 5 minuta više posla, kvalitetniji. Zašto? Na Ahrefsu dobijem sve backlinkove, znači i dobijem bolji presjek, malo klikam i dobijem rezultat i uštedio sam ti par hiljada eura e, mjesečno samo zbog toga što će mi ovaj alat to lakšati a za njihov Dizavolve tool ima bolji tool koji ću vam sutra predstaviti kako on radi, tako da nema potrebe za link research toolsom. Kolegu Kempera poznajem, kolegu Kempera cijenim e, i viđamo se često i podržavam to što radi, ali e, nažalost e, link research tools ili krat, kratko će od sad će se zvat LRT, LRT više ne vrijedi ti para. Nekada je vrijedio, nekad je ovaj superhero account bio 3000 eura, ovaj sad superhero ultra, kad je bio 3000 eura i valjuje ti 3000 eura, jer tada apsolutno niko nije ništa radio, on je sve inovacije na tom polju donio. I na, taj naziv detox je on dao detox prvi tom, onda ovaj komparativne analize, disavov e, vizualni tool prvi je napravio, znači stvarno spravili inovacije, ali zadnje jedno dvije godine zaostaju. Zašto, kako, neću ulaziti u to iako znam sve zašto i kako. Nije bitno, bitno je za vas ako ćete se baviti backlinkingom Ahrefs, ako vam je sve obuhovatno semraš, a sutra ću vam pokazati e, savršen alat za disavovanje i za ono što vama treba zavoditi. E sad idemo kratko preći, vjerovatno ćemo preći ovih ovaj pola sata, ali nebitno da vidimo koji ima vrsta linkova. E, najpoznatiji vrsta linka... E, je komentar, jel? Znači, imamo, da li to moram, ne moram, ja ću ovo sad ugasti, gledajte u mene. E, vjerovatno svi znate šta je blog, šta je forum, neću sad otvarati to. Znači, prvu vrstu linka koje imamo jeste e, link u komentaru na blogu, ili bilo kakvom komentaru da je vidljiv za Google. E, te vrste linkova su, recimo, pošto 30% stranica na svijetu se sastoje od WordPressa, e, to su većinom WordPress komentari. I ti WordPress komentari su uglavnom u WordPressu na defaultu namještane na nofollow. Pored toga što su oni nofollow, Google zna da je to WordPress komentar. Ne samo da znaju da je komentar, nego znaju da je to WordPress komentar. Taj link ništa ne vrijedi. Napravio ga, ne napravio, kliko, ne kliko, on ništa ne vrijedi. Mislim vrijedi nama ako klikaju ljudi kupuju, to je drugo, to je sa sales perspektive, ali sa SEO perspektive... Taj link iz komentara je u suštini nevidljiv za Google, Google ga ignoriše. Jedini gori link od njega je direktori. A to sam malo prije našao, znam da sam nešto htio pokazat. Nekada je bila domena DMOZ, -Z, evo odično pisan DMOz.org. Ta domena je ugašena. To je bio najkvalitetniji direktorij na svijetu koji je držao Google. I imate arhivu dmoza na dmoztools.net, kompletnu arhivu tog direktorija. Znači, evo odete u health, pa imate sad ovdje fitness, pa ove teretane, pa u engleskoj i evo onda sve teretane u engleskoj u direktoriju. I ovo su bili vrlo traženi linkovi jer je dmoz imao page rank 9. Što znači da vakve kategorije kao ova su imali page rank 5 ili 6 i tu je odlično bilo imati link jer je Google direktorij direktor i tako dalje. Ti dire... onda je bilo raznih direktorija, samo za ove, samo za one, niša, pod niša, za zemlje i to. Sve to je bezvrijeđeno, ti direktoriji sada nemaju neki SEO kvalitet, osim ako nađete baš neki direktorij koji neko ručno pravi. Znači ne možeš ti doći prijavce tu da se pojavi i link, nek neko ručno pravi direktori tipa e, najbolji slikari svijeta ili najbolji onaj pletači čarapa svijeta. I čovjek vozi, vodi to i možemo se samo javiti da on provjeri tvoj sajt pa da tu ubaci. Takvi direktori još mogu proći, ali kad, uglavnom kad se kaže direktori, to je ono, ma zaboravi kakvi direktoriji. Vjerovali ne, dan danas postoji indici koji prave te linkove po direktorijima i tako dalje. Da znate, Imaju automatski softvari koji unose u te direktorije, vi možete za minutu se unijeti na 10.000 direktorija i tako skinuti svoju strancu. Isto, komentare možete na WordPressu automatizirati, e, softver se zove Scrapebox, on je poznati black hat tool s kojim možete spamati sve žive te komentare. E, nema nikakve koristi od toga, nekad davno je bilo i bilo je ono kao znaš taj Scrapebox u ti zajeban, znaš. To je bilo prije 10-15 godina, sada to je totalno irrelevantno. I treći link su recimo forme. Na forumima link imati nije loše, ako je relevantan forum, relevantan post, super. A ne ti si napisao i pitanje na forumu i sam sebi odgovorio i stavio link dole u potpisu forumskom. Google zna da je to prvo iz potpisa i signature link, zna da je sa foruma, zna da si napravi s istim profilom, e, možda to nekad ne zna, ali može vidjeti po IP adresi, dosta foruma piše u source kodu IP adresa, e, makar zamaskirana sa zvjezdicom zadnji broj, Google jako dobro može saznati, ali ako je to neki thread, recimo najpoznatiji forum na svijetu, ja ga vi, vi nećete zvati forum, je Reddit. Reddit je ništa drugo nego forum, neko postavi i nešto i drugi odgovaraju i to može narasti nešto ogromno, na sub redite, na subteme teme i tako dalje. Dakle, forumi i tekako mogu biti korisni ako su relevantni i ako će link ostati na forumima, često u slučaju vi ste napravili takav link, e, pitanje postavili s jednim nikom, registrovali drugi nik, ostavili link i dođe moderator izbriše to sve na forumu, ima korist jer linka, ako je ta link tematski relevantan i ako će tu ostati. Sljedeće što ljudima naum pane jeste da nađu blog postove koji su ljudi pitali, mole e-mailom da ubace svoj link. Znači, šta se dešava? Imamo verziju A blog posta, koja je takva kakva jest, i novu verziju blog posta gdje je samo jedna riječ linkovana na tvoj sajt. Šta mi mislite, šta Google o tome misli? Google u svom pravilniku kaže da je zabranjeno kupovati linkove, a koji je jači indikator da si ti kupio link ako se verzija prije verzija poslije samo razlikuju u tome što u verziji b ima link ka tebi i naravno da neće samo da će obezvrijediti link nek ćete kazniti za takav link to izuzetno trebate biti oprezni znači ne u postojeće blok članke tražite da izmijene izmjenu ili jedan paragraf ili neku sitnu izmjenu da bi vi dobili link. To ne raditi, ne gradite takozvani popularni guest blogging. Znači javite se blogeru i kažete ja bi napisao blog post za tvoj blog u kojem će biti link ka meni. Možeš li mi ti to napisat? Koliko bi bilo para da ti napišeš i staviš link ili koliko bi bilo para da ja napišem a da ostane link. Uglavnom to na godišnjem nivou obračunava, godno dana da taj link stoji košta toliko, ako ne, ne nastaviš plaćat, ukinete link. I drugi način je da ostane doživotno, to je onda jedna veća cifra na početku i dokle sajt živi, ostaje taj link. Kao što vidite a velika je opasnost da taj sajt ne preživi doba koje je vama bitno, stoga guest blogging vrijedi rad samo na baš autoritetnim sajtovima ako dugoročno razmišljate o biznesu, a ne kratkoročno. E, dakle, objasnimo kako ćeš naći konkurentske linkove, znači jako je bitno da imaš i ti linkove koje sva konkurencija ima, ili top 2 kompetitora ili tako dalje, s kupovnom linkova moraš paziti da ne kupuješ glup način. Ako već kupuješ, kupuj na pametan način. E, dakle, guest blogging da, editovanje blog postova ne, forumi mogu proći, imamo komentari i direktorije koje treba zaobići. A da znate, za forume postoji Black Hat software koji se zove XRumer, rumer on je i dan danas kup, ako 2300 dolara koji spama forme radi to što vi radite ručno, on radi automatizovano, veoma dobro. Međutim, moderator te takve stvari briše zato što vam je nik ZB213 ZGŽDRMR. Znači, vidi se po niku da si neki robot. Moraš znati taj X rumer naštima da neke rezultate budeš imao. Na kraju krajeva svo uloženo vrijeme i pare u taj X rumer. Bolje je da spisao mailove za guest blogging nego da skupio X rumer i naučio to štimati jer nije ni malo jednostavno. I ima još nešto jako bitno, a to su portali za pitanja. Najpoznatiji portal za pitanja na svijetu je Quora, ali svaka zemlja u sebi ima e, neki svoj portal vezano za ta pitanja. E, u Njemačkoj je recimo ver, vi, vas i tako gdje, ko, kada i, i gute fragen, dobra pitanja gute tačka i tako dalje. I na Balkanu imamo nekog tih portala. Vi ako želite, napišite u čat sve te portale koje poznajete gdje se može postaviti pitanje, pa nek Damir to sabere, pa ćemo tu listu podijeliti svih tih portala za pitanje koje vi imate. Zašto? Jer su to odlični linkovi. To je upravo to. Dakle, neko je pitao i vi odgovarate. Bolje je naći, dakle, već postojeće pitanje koje je indeksirano u Google, a znamo da putem site parametra možemo provjeriti da li je taj, site, taj landing page indeksiran i tu ostavite link. Nebitno što je nofollow, kao što znate, tu će biti koristi. A domaća, domaći portali za pitanja e, ima nekoliko i na njima možete postaviti. Ja kad budimo vremena, ja ću vam sastaviti jednu listu, jer ja na domaćim, ja ne radim link building nikako, a kamol na domaćem tržištu, tako da e, ne znam napomenuti koji su to sve portali za ovi 3-4 zemlje e, koje slušaju nas na Twitchu, zato ćemo napraviti listu pa ću ja podijeliti tu listu sa vama recimo u grupi. jel neko citira Elite Security, koliko ja znam Elite Security je forum i tamo sam bio moderator jako dugo godina. Pozdrav za Elite Security ekipu ako su još živi. I vidite ovdje, znači, pita neki stranac koliko često u Njemačkoj da nema limita za za brzine. U Njemačkoj je dosta, dosta autoputa, 60 nešto posto, ako sam tačno E, e, ako tačno znam, možeš se bez ograničenja koliko god ide auto pići ti. I on ima dakle pitanje ovdje i ljudi mu dole odgovaraju. U tim odgovorima, evo vidite, ima onaj, e, ima linkova, možete postaviti linkove i tako na taj način graditi. To je odlično jer je tematski relevantno, domena ima autoritet, Znači, domena prosljeđuje i fin link. Znači, to je ne, najslabiji dobar link koji možete imati. Naravno, najbolji je jeli vijest na portalu i to portalu o tome. Dakle, ako baviš se uzgojem cvijeća, ruža, najbolje na nekom baštovanskom magazinu koji se bavi e, kuća i bašta, jer kao se već kaže, da se s tim bavi najbolje tu izaći, jer tematski je relevantno, domena ima autoritet, dobio si članak i unutar članka imaš link, ej, prva liga, to je prava stvar. Sutra ćemo nastaviti o tome da, još samo jedna stvar da napomenu. Viki, naravno, Wikipedia i sve slično Wikipediji, odličan link. Znači, odličan link, nebitno opet što je no follow, odličan link i uvijek treba pokušati na Wikipediji i na sve ono što liči na Wikipediju dobiti. Rediti je neko pita u pitanjima, odmah da odgovorim, i Reddit je dobar za SEO, jeste. Reddit je isto onaj, odličan jer isto to radi znači nakačici, izrediti je forum, kao što je rekao, samo što je forum za sve i svašta i e, to je odlično. Sutra ću vam pokazati e, šta je prirodni link building, kako raditi prirodni link building i kako raditi link management. Kako se pobrin za to da ja ne platim nekom 1000 eura za godinu dana link i on nestane. Ne možeš ti sad svaki dan ići provjeravati je li taj link tu. I kako ćete za određene teme najprije dobiti backlink. Sutra e, ćemo o tome i naravno o toksičnim linkovi ćemo će sutra o negativnom SEO i pokazat ću vam <dome> domenu, e, onaj alat s kojim je lako detektovat negativni SEO i toksične linkove i pokazat ću vam e, kako izgledaju ti sateliti e, kada se radi black hat, dakle kako izgledaju te e, ta konstrukcija satelita, da biste znali je prepoznati unutar tog alata. Taj alat grafički izbaci taj network tih backlinkova, pa možete onda e, da prepoznate golim okom ono kao na rentgenu doktor, da li tu nešto štima ili ne. O tome sutra, znači kako se radi disavov, kako izgleda taj fail i to. Ako ne stignemo, nastavit ćemo i na pitanjima odgovorima, ali ćemo završiti. Dakle, Izuzetno, izuzetno bitno e, sutra biti tu e, i nastavljamo dalje sutra. A sada ćemo se okrenuti dakle, pitanjima. Dakle, sutra ćete, sad smo naučili sve pojmove, sve šta valja i šta ne valja, a sutra ćete naučiti kako to prirodno raditi, da ne, ne riskirate uopšte nikakav penal a da po, prošišate konkurenciju i da vidite da organski, šta je organski rast, kako ga napraviti i zašto ga ne može svako imati i to ćemo sutra. Dakle, idemo sad na pitanja, ima puno, puno, puno pitanja. E, Tir 3, šta puno pitanja? Ima puno pitanja, ili nije lijepio. Da li nakrano dodavanja filijet linkova utječe na ranking? Naprimjer, kao što ste i dodao Amazon linkova, onaj članak u monitorima, na e, to bi ti najbolje odgovorio Google. <laughs> Google bi ti odgovorio i rekao, ne, zašto, ako je to korisniku prirodno, onda e, zavisi u suštini koliko ti imaš ti affiliate linka. to affiliate site ili si ti tipa portal e, za autome u kojem dijeliš savjete i nekad tu i tamo linkaš na Amazon. U tom slučaju da tu i tamo nekad linkaš na Amazon je ok, ako linkaš ko ja onako na gig tiku otvoreno prema Amazonu, to nosi svoje opasnosti. Znači ne bi ne trebalo pretjerati ako Google kaže da i to ne interesuje. A, a pravo da ti kažem, u jednu mjeru vjerujem Google, u drugu nikako. Neki afilijet sajtovi su mi e, i dalje godinama bez problema u top 10, a neki nikad nisu isplivali, a iako nema nikakvog razloga osim toga. Pa sam ja onda za određene stvari sklanjao afilijet linkove i vidio sam da je Google onda prihvatio sajt u top 10. E, znači, dodat dodatka zauzmeš poziciju, ne bi trebao biti problem. Ali ne smiješ pretjerati. Eto. A ako možeš, zamaskiraj ti taj link. Zamaskiraj ti njega da ga Google ne vidi. E, jednom ću vjerojatno nekad kad završimo se u junior pričat nešto o affiliate marketingu, pa ću vam predstaviti WordPress temu koja je se ubila i jedna je velika tajna da ta tema postoji, pa ću vam pokazati zašto je ta tema dobra i kako se s njom može napraviti odličan affiliate posao. Sad to ide van svih okvira. Ali napomenite me, kad završimo sve, ej, ej, rekao si pričat ćeš o affiliate marketingu, ima neka tema, napomenite me i ja ću onda sjetiti se i napravit ću jedno predavanje samo za tu temu. E, idemo dalje. Evo neko nagađa na čatu koja je tema, nije ta tema. Na koji mail može da se pošlje projekat pošto SEO večernja škola ne radi? SEO večernja škola radi. Evo ja ću sad još jednom provjeriti kod sebe pa ću ti pokazati da radi, iako zapravo neću ni raspravljati, nek ću samo otvoriti da nisam šta pogrešno citirao. Ja ću ti evo sad zalijepiti kako adresa glasi. Evo neki kolega je napisao s velikim s. Znači kažeš ti ne radi ta adresa, adresa je ova. Evo SEO, znači malo slovo, SEO, večernja škola. Isto kao što si ti napisao, a večerenja, večerenja, imaš viško e, kolega. Nije večerenja, nek večernja. Znači, nemoj da te ružim, ne vrijedi da ikoga ružim ikada. Znači, samo ispravi jedno slovce, evo ti u čatu, u onaj adresa i Bog te veselio. Idemo dalje. Jel misliš Jel misliš portal za Balkan da napraviš ili za Srbiju? Ne razumijem pitanje. Ako gaming inostrana Facebook stranca linkuje salon namještaja. Gaming inostrana, koliko je to štetno za nalog namještaja? Za salon namještaja. Poslije koliko Google to registruje. Pitanje je li Google uopšte indeksirao tu strancu. Pričali smo o Facebook socijalnim mrežama. Ja ne vidim nikakav razlog zašto bi gaming inostrana Facebook stranca stavila link na namještaj to je totalno irelevantan link, nema potrebe za tim linkom. Totalna nebuloza, ne znam zašto bi to neko radi. Zašto ne bi dao mogućnost da se ponovo polaže, a da se to plati? Nemam vremena kume da evo ovako otvoreno vam javno kažem. Znači moja dnevnica je 1000,5 eura. Znači ja dnevno ne uzimam od klijenta kad me zaduži 8 sati pol eura. I ja, koliko god vi platili meni, vi ne možete to nadoknaditi, jer imam projekte za proviziju i tako dalje. Meni nije cilj bio ovdje zaraditi, inače sve bilo plaćeno od samog početka, meni je cilj da dignemo standard na Balkanu za SEO, da vi nakon korone imate više znanja, da možete sebe obizbijeti posao još bolji, E, još adekvatnije, još više znanja da radite svoj posao više. Znači ovo je potpuno altruistički projekat koji ja kad tad moram monetizirati jer postaje previše ti ludi ptica na čatu, inače nikad ja ne bi uveo subskripcije. Želim da se Balkan razvija tehnološki, da stižemo i zapad i ostale i to zbog toga radim. Tako da ja nemam vremena i ja zbog nekoga ko nije stigao na ispit da ponovo polaže ne padam na pamet. Zagri stolicu, ja rane i položi ispit. Jedno, i baš ako je jedna prilika i oni najgori kampanjci će tu jednu priliku iskoristiti. Nema ponovo polagati makar ove godine, sljedeću ne znam u šta će ovaj community izrast. Ja dajem sve od sebe, svo znanje koje je potrebno vama za junior SEO i e, nudim tu mogućnost to što neko neće doći polagati, što neko misli da je vaki ili naki, to je sve njihov problem. Ja naludim mogućnost poštenom čovjeku da sve ovo nauči, da položi i da ima taj potpis. U zadnjoj lekciji je spomenuo da ankor tekst na mani i sigurno bude kažnjen. Nisam to rekao. Ali ovo varga pita pa moram pročitati do kraja. U zadnjoj lekciji je spomenuo da ankor tekst na mani i sigurno bude kažnjen. Pa se objasnim da više vrijedi Ankor na brand guma glavu čuva nego test autoguma. A šta ako je moj URL test autoguma.com? URL je URL, to, se zove, to, to spada pod brend, ali nisam rekao da e, bude kažnjen, nego da treba biti odnos. Pogledaj, e, Miroslav ponovo predavaj, možda si preletio. E, znači, nije, ne smije biti više money keyworda nek brand keyworda. To je neprirodno. To će biti kažnjeno. A ako držimo balans, a pokaz, pokazao sam kako ćemo uočiti balans, svaka niša ima drugi balans toga. U nekoj niši je sasvim normalno da imaš 90% brand, uh, keyvo, uh, brand anchor tekstova, negdje je ok da je čak 60-40% i tako ti odnosim. Imamo pored, znači, money keyworda, brand keyword imamo i te uh, domain anchor tekstove koji su zdrav i razuman, a imamo i klikni ovdje i ovdje i te neke random stvari koje raje većinom linka. Treba u svakoj industriji posebno pogledati odnos koji je i prilagoditi se tom odnosu. Isto u VDF i DF. Nije fazon zakucati maksimume u VDF-u, nego je fazon nać biti iznad prosjeka i ispod maksimuma. I onda lagano s vremenom se dizati. Tako kod linkova. Ako ste i novi negdje, i vidiš da je odnos brand keyword, money keyword 70-30 i ti ideš 70-30. Kad ti dođeš na drugu poziciju, samo ti ta jedan ostao da ga preskočiš, onda ti udariš par manik keyworda prejakih da bi ga preskočio. Jer tad već imaš bazu, ali ako na samom početku napraviš isključivo money keywordce, nećeš dobro proći. Prvi pingvin koji prođe će popalt po guzi. Koliko vrijede linkove ispod YouTube videa ako su u vezi s temom? <kuh> vrijede. Pogotovo ako se klikaju. Znači ja sad evo ispod večernje škole napišem tu taj link, normalno da je relevantan za bilo koju SEO temu. Da. Dakle, uvijek spita, je li korisniku korisno? Jest, ok. Samo evo kod blog komentara je jedini izuzetak koji smo našli gdje može biti koristiti, ali će ga go Google, neće ga vrednovati. Ali tebi i dalje koristi, zašto ga ne bi stavio? Nećeš biti kažnjen. Znači, samo ti ti linkove se neće brojati. Kad sam se registrovao na SEO, Laje su pisao, poslije mi stigao konfirmacioni e-mail. Ima li link login, ali nisam nigdje prije toga setova pas. Jel ima neko sličan problem? U burazoru piši mi na e-mail svevečerna škola gmail.com uh, ako taj problem se ponovi. Neko mi je javio danas isto da kad krene platiti se da mu prebaci na njemački, ne može nikak vratiti na engleski, a ne razumije što treba ukcat. Pa sam javio vlasniku se da to ispravi. Nadam se da će ispraviti. Ako nastavi se problem, pošalj, to je tehničko pitanje. Adult nije niša, jer Google malo manje je restriktan po pitanju link buildinga. Jest, ali neću odgovarati na adult i kasino pitanja. To ne koristi društvu u tom smislu kako ja mislim da treba da koristi društvu. Ako na sajt stavim fotografije koje nisu moje... Kakve sad veze ima ovo što smo radili s fotografijama? Ajde pročitam. Ako na sajt stavim fotografije koje nisu moje, na primjer pet fotografija koje su četiri sa sajtova turističke agencije i jedna fotografija sa sajta u putovanjima. Dobro, da li je bolje da te fotografije linkujem ili te slike možemo nekako znaći po footer, navest URL-ove sajtova, slučaju da se URL mogu staviti u footer. Dobro, mene interesuje kakve to veze ima sa seo što se tiče SEA, rekli smo, trebaš imati unikatne slike. A ako uzmeš slike, ti moraš pravno ih potpisati. Znači, prvo ne smiješ uzeti bez odobrenja, čak ni ako ćeš i linkovat, pravno gledajući, tek kad ti dadnu dozvolu, onda naravno da moraš, onaj, kako ti on rekao, ili citirat u futeru ili u impresumu, ili linkate, zavisi šta ti je taj rekao, odakle smaznuo sliku. Pošto većina nas ne jebe taj zakon ništa, ja neću vam objašnjavati šta ćete u tim situacijama kad vas ne interesuje zakon, a vam kažem sa seo perspektive, makar jednu, tu glavnu sliku mora biti autorska da bi ta slika malo ispliva na Google, a i vaš sadržaj ispliva na Google. To je odmah indikacija da je tvoj članak loš, imaš pet tuđih slika, ne valja to. Nije to ok da se rekao da imaš jednu svoju, pa tako dalje, hajde. Ali što se tiče potpisivanja slika, odbrati se svom advokatu, on će objasniti a naravno i autorima slika vidi šta oni hoće, vjerojatno hoće i pare. Reci više od certifikata, ko prihvata takav certifikat? E, vidio sam i na čatu da ste o tom e, pričali, neki smatraju ovo pitanje neadekvatnim, neprimjerenim, ja ću ti odgovoriti vrlo rado, ne znam iz koje pobude si ti to pitao, ali bit ću sad onaj malo u, u dozu umišljenosti koju si ti stavio u dozu pitanje koje se nazire, a ne znači da to tako. Dakle, na Balkanu, ja ti tvrdim ko se bavi sa seom, znači ko se ozbiljno bavi sa seom, zna ko je Nedim Šabić. Jednostavno tvrdim to. I ti kad dođeš u bilo koju seo agenciju ili marketinšku agenciju na Balkanu, ukoliko ne znaju, a tvrde da se bave SEO-om, a ne znaju ko je Nedim Šabić, oni u suštini nisu još e, ušli u te vode na određen način. Ne kažem ja da mene svi poznavaju, ali recimo poznaju, ali imamo e, konverziju koja je ogromna e, konferencija koja je uspjela da spoji čitav region e, na kojem dolaze najveći digital marketing stručnjaci već znači, nekoliko godina za redom. Ja sam prije toga 15 godina skoro, znači nastupao na sve jednoj e, konferenciji koja postoji na Balkanu, koja ima neke veze s digitalnim marketingom, tako da ljudi koji se tim bave znaju ko sam ja, koje kvalitete držim i da ja neću svakakvu glupost potpisati. Znači, tvoj certifikat ako ga dobiješ i zaslužiš, ti taj certifikat i vrijedi u svim agencijama u kojima ljudi znaju nešto o ovom poslu može biti izuzetaka, ne kažem, ne mogu ja tvrdi, da mene svako zna, na svakom predavanju, na svakoj konferenciji prvo predstavim sebe, jer nikad ne polazim od toga da me svi znaju, ali hoću ti reći da većina ljudi koje se bavi ovim vlasnici, agencija i tako, svi znaju moje ime i prezme i ako ti imaš dokument sa mojim vlastoručnim potpisom da si ti junior SEO, to će ti više vrijeti nego fakultet ako si ti aplicirao za junior SEO, lično tvrdim, možda je umišljeno, oholo zasigurno nije, ali e, dobio si odgovor od kojih si e, tražio. A to je realna slika, a evo gospodin, e, moj prijatelj Varga je tu, e, on ima i svoju konferenciju i najveći je Google AdWords stručnjak, poznati na Balkanu. Tu imate kolegu Budolskog iz Makedonije koji ima također konferenciju, koju, na kojoj sam bio i on vam to može potvrditi. Znači, bez, ako oni kažu da sam papak i šupak i ne znam, to je tako, ali ako ti takvi ljudi kažu da mene znaju i cijene, onda tvoj certifikat vrijedi mnogo, mnogo para i mislim da taj certifikat će otvoriti mnoga vrata kad ga izvadiš, eh, pa makar ne bila ta pozicija slobodna, ako ti kažeš da si završio i dobio junior, junior SEO certifikat od mene, onda ćeš vrlo vjerojatno dobiti makar priliku za intervju toliko umišljen smijem da budem, da kažem da imam super odnos sa svojim kolegama, da ju cijenim, da se pazimo i poznajemo se između sebe, tako da certifikat koji nosi moj potpis i za kojeg ja stojim i svi javno znaju na internetu da niko neće dobiti na poklon taj certifikat, tak, takvo čage, takav papir vrijedi mnogo, mnogo, jer si dokazao da u praksi nešto znaš raditi i da si iskoristio vrijeme, što isto je isto jedan jak indikator da pokažeš da se za vrijeme korone iskoristio vrijeme, a ne dangubio, to je za poslodavca velika stvar kad vidi da se takav napredak desio. Nadam se da je dovoljno uh, opširan, dovoljan certifika, ovaj, <laughs> certifikat. Pio odgovor i vidimo se sutra s drugim nikom. Uh, mišljenje o pitch box. Pitch box. Šta li je pitch box? Influencer outreach. Aha. Uh, Pitaj Darku Brzicu šta misli o ovome, a ne mene. Ja ne radim svakodnevno backlinkove, nisam nikad sjedio i pravio backlinkove, tako da o ovome influencer outreach content in marketing platformu za sve živo, koliko vidim, nema neko mišljenje. Sutra ću pokazati link management toolove i tako te stvari koje su osnova za korištenje. Ovo je za, vjerojatno za guest blogging i tako dalje. E, nisam ga koristio. Ja volim guest blogere sam pronaći ručno kad to mi treba, jer ja biram, kažem ti, umjesto 100 guest, guest, postova, e, ja izaberim 3 ili 5, ali vrhunska i trudim se na određen način da dođem do njih. Jer taj nemože, čim ne može doći jednostavno do linka, on puno vrijedi. Ako i god alat, nekim alatom možeš doći, je teže. A ako ti pomaže da stupiš u komunikaciju, management, ok, nisam koristio, eto, do sad nisam nikad ovo otvorio, ali pitaj Darku Brzica ili Maju Jovančević koji to radi svaki dan, pitaj njih, onaj, evo, Radomira Bastu, njih pitaj da li ovo valja čemu, ja ti to ne mogu a nikad se ne osuđujem da ocjenjujem nešto što lično ne koristim, kao što ste primijetili. Tako da na prvu izgleda dobra ideja, da li je stvarno efikasno, ne znam. Da li href lang tag ubacivati, ovo ćemo, uh, šta je ovo, tir nula, jel, ovo mi je opšte pitanje, nekako mi mrsko više href lang odgovarati. Kad se napravi onaj bit.ly link i to se postavlja na nekoj stranci, na sajtu ispod teksta, recimo kliknemo, jel to Google vidi kao bit.ly link ili kao stvarni link? Kao bit.ly link. A on je redirekcija, znači dobiješ 70% odoga. A ne znam jel svaki bit.ly link... 301. Hajde da probam ovo s večernjom školom. E, da vidim. Zapravo ovdje sam kliknuo. 301 je, jest, na bitliju. Ne vidite ta vi moj ekran? Da, 301, znači 70%. Klasična redirekcija. Ali bitli, onaj, nije Google baš lud za, za indeksiranjem bitli linkova i da ide za njima. Šta je ovo sad? Aha. Koliko je kvalitetan morning score u ovom poslu? Morning score? Pojasni šta ti je morning score, zaista ne znam. A ti inače ne postavljaš glupa pitanja, tako da vjerovatno je nešto pametno, ali ja ne znam šta ti je morning score. De napiši u Ajduh, ti odgovoriš da vidimo. Da li je, da li je potrebno stavljati rel no openera tri put? No openera tri kao postavljeno sa target blanka. Ne. Ne, nema nikakve veze. Da li je embedovan YouTube kod gdje postoje link u iframe-u, prenosi link choose na taj link? Pričali smo o iframe -ovima. Google ne gleda šta je u iframe-u, samo gleda iframe source i iframe source se broji kao backlink. Tool iz danske su. <coughs> Nikad čuo, da vidim. Možda jesam. Da se je u tu anfiraš za vođe. Ne, ne znam ko je ova firma, ko stoji iza ovoga. Ne, ne znam, nisam koristio, lijepo im izgleda website, a kakav je tool, ne znam, nisam koristio. Sve od ima da, da se vi e, ne čudite, znači zašto ja bavim se 18 godina, ne znam dosta ti toolova. Jer većina ti tulova je samo ono napravi da navuče neke ljude, uopšte nema kvalitetnu stvar. A sve kvalitetne stvari sam nabrao ja u koje su provjereni koje rade. Uh, da li ima neki novi SEO tool koji je bolji od ovi stari, samo ja ne znam za njega, moguće. Ali onog dana kad bude stvarno kvalitetan, ja ću čuti za njega i predstavit ću vam. Trenutno ovi koji ste mi poslali nisu baš poznati. A sv svako pravi te toolove. Dobro? Dobro, koliko je sati? 57. Može još koliko ima chat pitanja. Da li Hreftang ubacivati svaki page na stranci ili samo u početnu strancu? Svaku strancu. Kako se na SEO utiču linkovi koji rade redirekcije iz Javascripta? Rekao sam da ne postavljate Javascript pitanja. Ko želi e, PVA, Javascript, framework i to, i mora do seniora doći, tek senior može razumjeti odgovor, SEO odgovor na Javascript pitanja. Ja ću pročitati pitanje, ćete odgovor, ali nemojte više. Kako na SEO utiču linkovi koji rade redirekcije iz Javascripta? Klik na element redirekcija, smiju da smanja raspanje link džusa. E, zavisi kako se to postavi u JavaScriptu? Trebao sam je source code Onda ti mogu odgovoriti. Znači, već ulazimo u programiranje, zato je tako komplikovano. U JavaScriptu ima nekoliko redirekcija, zavisi koja je redirekcija, koliko se čeka, na kako si kliknuo, koji ti je event u JavaScriptu, jako, jako teško. E, ostavi za pitanje odgovora, preciziraj pitanje što bolje, ali zamolio bi te, nemoj JavaScript kume, 99% ljudi ko ovo sluša, ništa neće razumjeti. Je imaš isto mišljenje o Squarespace kao u Ne, nemam. Koji bi hosting preporučio za USA? E, moram nabaviti affiliate link <laughs> kao pet Flynn za Bluehost. E, ne znam koga bi ti preporučio u Americi stvar. Onako, na prvu, e, ne znam koga bi ti preporučio. Squarespace nije loš. Prije svega, Squarespace je mnogo ljepši. Od Vixa, znači ne gledajući SEO aspekte, usability aspekt isto jako često, templeti su, usability aspekt jako dobar, učitavanje jako brzo kod većine templeta, sa SEO strane imaju makar neke osnove. Znači prije ćeš stignuti, square space, template natjera da bude SEO on page validan, nego VIX, VIX, ono moraš baš, ono, gričkat nokte da, da uspiješ. Squarespace, znam nekoliko ljudi koji su odlične fashion recimo stvari, ali na Squarespaceu i tako Mi, dalje. Minus na Squarespaceu i na Wixu, na svi tim ti svoje resurse, svoj, ono s čime zarađuješ pare daješ nekom drugom u ruke. Njima kad trehne server ti nemaš ništa uraditi osim sačekati. I, da li je potrebno da se vrati status 410 za sliku koju smo izbrisali i skinuli sa sajta? Ne. Za kako će on doći do te slike? Uh, osim, ako imaš, uh, osim ako imaš image sitemap, baviš se slikama, ima niša tih, će jako bitno uh, imati ti slika. A ako imaš image sitemap i bio ti u image sitemapu, uh, 404 bi mu ja dao, jer je permanent delete, ti ga skroz izbrstuo, je tako? Znači, 404 bi vratio i izbacio ga iz sitemapa. Znači, Google će samo jednom doći, vi 404 vrati se i to je to. Ali ako si iskinuo sa sajta, a naravno. Ako nije iskinuo sa sajta, onda može biti belaja. I još zadnje pitanje. Što je da kucamo u steku kada želimo linkovati tekstirni link? Ka, kako kucat kada je untar stranica, kada, kako nas linkovati? A, e, apsolutni link, znači s, sa, http, s i tako dalje. Apsolutni link ukucaš i radit će. Da. Dobro, to je to. Idemo sad na anketicu. Imamo 91 glas. Ajmo ići redom. Znači, ponavljam, imamo web shop za parfeme. Idemo link na početnu stranicu, jel tako? Link iz komentara ispod nekog proizvoda u DM shopu. To bi odličan link, ima jednu manu. Kratkoročan je. Kad dođe moderator DM-a, on će to izbrisati. Idemo dalje. Link iz forma koje se samo bavi parfemima tematski relevantan, ako dobro napišemo i preporučimo sajt ili parfum, ostaće odličan link, znači relevantan, nije neki domain authority uglavnom, ali e, ostaće, znači tri kriterija ispunjava, dva od tri. E, treće je guest post kod sportskog influencera. To je vjerojatno veliki domain authority, ali nije relevantno. E, sad, da li je nekog sportskog influencera veći nego neki forum. Pa tu i ne. Ipak blaga prednost za forum jer tematski nerelevantno. I četvrto odgovor na kvora pita, portalu na pitanje koji parfem pokloniti mužu. I tu onda stavite link na sajt, jel, na home page, što nije baš dobra stvar, bolje je bilo na neki proizvod. Međutim, tu imamo neki no link. E sad, kvora link je dobar, ali nikako ne može biti bolji od ovog forma, jer kvora je sve, također je vrsta forma, znači forum ima blagu prednost nad kvorom, jer je tematski relevantan i domaćija i tako dalje, dok je kvora internacionalna i taj portal za pitanje nebitno. On je tematski proširen i puno više ima pitanja nešto što na forumu ima topika. Znači link juice na forumu se bolje raspoređuje, nego link juice na pitanjima, portalima za pitanje jer tamo ima bezbroj pitanja i kad taj ta link juice toliko otanji, a na formu ipak je postojan. Pogotovo ako ste na nekom forum tredu koji je non stop znači, na vrhu i vi ste na prvoj stranci tog treda, to je jako korisno. Međutim, na forumu može biti no follow, a u guest postu će biti do follow jer smo, jel, guest post platit ćemo, nekako ćemo izganjati. Tako da ovdje možemo reći da najveću prednost ima trica jer je 100% do follow i e, možemo taj gest post kružiti, nije toliko udaljeno, ali bio bi plaćen. To mu je mana, ne bi to dobili vjerovatno besplatno, tako da od ovih besplatnih forum bi je najbolji, a skoro svi su bili ovdje besplatni. Tako da ste svi u jednu ruku pravu, samo morate tražiti logiku. Znači na ispitu odgovor bi bio dvica. Znači, koji backlink je najbolji za šop za parfeme? Bio bi dvica jer trica e, tematski je toku udaljena. Dakle, dvica bi bila na ispitu, ali neće biti ovako teška pitanja. Ovo je samo trik pitanje da se malo zabavimo. Dobro, e, zahvaljujemo se za ovaj put e, sada na ovom mjestu youtube YouTube, vidimo se!